jedan. Ne smijem zaspati, normalno. Kod nas vam je katastrofa. Prvo pogledajte, voda je ušla tri puta u ovo. Okolo sve nanosi. Imamo gdje živiti, slobodno, pogledajte. Ali je to, ručno smo mi to čistili. Nama je bager samo dva puta došao, evo šta je očistio. Ovo tu i za kanalizaciju. Tamo samo je odmak je od onoga ljetne kuhnje. Tamo je užas, živi, smrdi to, živi. Samo da primaknete se, ovo je daleko vam, pa nije to to. Ovdje je katastrofa. Ili da nam neko pošalje da se ovo čisti, jer stvarno ovo je ne mogu živjeti. U 21. vijeku da mi živimo ovako. Ne znam šta da radim. Ne znam. Ovdje sam se razočarao. Ne znam, meni je 74 godine. Kontam, šta sad da radim? Gdje sam ja radio 40 godina? Za koga? Zašta? Sve što sam imao to sad. Maltene, ostalo je 25%. Najvolio bi, kad bi se moglo, da dođu stručnjaci i da kažu smiješ ostati, ne smiješ ostati. Je li crvena zona, je li zona onog ostanka? Ako je crvena, brate, seli me odavde, napravi mi kutak da ja slobodno živim ovo bar još malo vremena. Dva dana kiša ne prestaje padati ovdje u Željeznom polju. Stanovnici ovoga kraja ne spavaju cijelu noć jer strahuju da bi mogle zadesiti nove poplave koje bi bile četvrte u ovoj godini. Već dvije noći isto tako ne spavamo. Gledamo nivo rijeke pošto smo niski, od dana nam izađe voda. Znači dva dana obilazimo teren. Da li ste do sada imali neku pomoć, što vam neko pomagao? Ne, do sada nismo imali pomoći nikakve. Nikad nam niko nije došao iz opštine ili neko. Samo nam jedan čovjek navratio iz Željeznog polja, donio nam 100 maraka. To je sve. Jer ovdje sve, ja sam tu lopatama sam čistio. I evo odavde, znači, pustio sam da prođe put ovu zemlju, da dole prebaci na moju njivu. Još nikad niko nije došao. Non stop sam tražio. Evo zadnji puta kad je bilo, nije ni ovaj kanal bio prokopao. Zadnji puta kad je bilo ova zadnja kiša, znači bio sam zapriječio put jednostavno ovdje sve. I tamo je išla onaj putem voda. I bilo ugroženo ovdje tamo kuće, ovo dole selo. To su ti problemi čišćenja ovih kuća koji su u ovom dijelu. Željezno polje još jedan problem, kuće koje su potonule, sad to treba da ispita struka, da li je za življenje, da li nije to, znači nije do nas. A ovdje zaista je učinjeno vrlo malo što se tiče otkopavanja kuća. Evo što smo uradili, to je što smo nosili nasip koji nam je trebao na put. Znači ovdje je vrlo malo urađeno na čišćenju kuća i oko kuća. Kad je riječ o školstvu, obrazovanju djece na ovom području, školska godina u prethodnoj školskoj godini završena je sa 525 učenika, a ovu školsku godinu započeli smo sa 445 učenika, znači 80 učenika manje. Tih 80 učenika su upisani u škole u Begov Hanu, Žepču, Zenici, dio njih je u Sarajevu ili u susjednim općinama, zavisno gdje su se smjestile raseljene porodice. A niko ne dolazi da vidi, ima li života ovdje ili nema. Stvarno je ovo nenormalno. Ovaj život je nasilan.